Sve vas lijepo pozdravljam i evo nas u novom prostoru. Nadam se da su vama uvjeti za rad isto tako na solidnoj razini. Danas je bila peta po redu sjednica predsjedništva koja je uvijek prije plenarne sjednice koja će započeti 18. rujna, dakle točno za 7 dana u iduću srijedu. Održali smo sjednicu predsjedništva, bile su dvije ključne točke. Jedno je dnevni red te predstojeće sjednice, a drugo je informacija o preseljenju u novu zgradu, o uvjetima rada, što ću naravno i vama sada sve još jednom, iako ste vi bili dosta solidno već upoznati s time i na početku radova i tijekom radova, ali sada i meni jasnija slika, tako da ću vam potanko sve objasniti. Dakle, kao što sam rekao, počinjemo iduću srijedu, 18. i radit ćemo 6 tjedana, s tim da ćemo raditi prva 3 tjedna od srijede do petka, a onda druga 3 tjedna od utorka do petka, onako kao što smo već počeli raditi u starom prostoru. Razlog za to je taj što nam je ostalo još nešto manjih radova, pa će se oni obavljati vikendom, ponedjeljkom i utorkom, prva 3 tjedna, a nakon toga onda ćemo raditi, kako smo i uobičajili, od utorka do petka. Onda ćemo imati stanku 25. listopada oko svih svetih. Nakon toga ćemo nastaviti raditi po onom najavljenom modelu 3 tjedna sabor i 1 tjedan onda je za terenski rad saborskih zastupnika. Dakle, sada imamo 6 tjedana, pa je stanka i nakon toga krećemo 3-1, 3-1, 3-1 i tako dalje. Imamo 94 točke za predstojeću sjednicu dnevnog reda. Naravno da ćemo još sigurno kroz ovo vrijeme dobiti nešto točaka i od strane vlade, možda i od strane parlamentarnih klubova, tako da će konačni dnevni red biti pripremljen za samu sjednicu, ali očekujem da će biti oko 100-tinjak točaka. Počinjemo naravno aktualnim prijepodnevom, gdje će onda i vlada po prvi puta doći u ovu novu zgradu Hrvatskog sabora. E sad, što se tiče uvjeta rada, mi prelazimo sa 20 i malo više tisuća kvadrata na 7 tisuća kvadrata, dakle radi se o 3 puta manjem prostoru i vodili smo se nekim načelom racionalnosti da ovaj prostor maksimalno dobro iskoristimo. Plenarna dvorana čini mi se da je dosta dobra, ona ima 160 mjesta, drugačiji je malo setting nego što je bio u staroj sabornici, ali i kolegice i kolege iz vladajuće većine, ali iz oporbe za sada su zadovoljni svime onome što su vidjeli. Zadovoljni su i rasporedom prostora. U ovoj zgradi sada imamo 4 dvorane koje će biti za saborske odbore. To je manje jer smo imali 7 takvih dvorana u zgradi starog sabora i tu će trebati menadžerirati vrijeme i prostor, tako da je tajnik sabora zadužen da on vodi računa i koordinira o tome kada se sazivaju odbori. Ne očekujem da će biti kod uobičajenih točaka dnevnog reda nekih većih problema, ali može nam se dogoditi problem kada ćemo imati raspravu o proračunu, rebalansu proračuna, kada zasjeda jako puno odbora i onda će trebati organizirati vrijeme tako da jedni drže ujutro, drugi popodne. I, mislim, uz dobru volju koju su zaista svi pokazali, moram se zahvaliti i kolegicama i kolegama iz predsjedništva i iz vladajućih iz oporbe, svjesni su da je ovo veliki zahvat i da smo u svega 2 mjeseca smo stvorili novu zgradu Hrvatskog sabora, tako da sve ono što eventualno neće biti na najvišoj razini u startu, mijenjat ćemo i prilagođavat ćemo se i popravljati ono što eventualno neće biti dovoljno dobro. Osim toga, u ovoj zgradi bit će 6 klubova, po veličini smo tako odlučili jer ovdje imamo nešto veće prostore, pa i u ovoj zgradi HDZ, SDP, Domovinski pokret, Most, Možemo i Klub zastupnika nacionalnih manjina, a 9 preostalih klubova bit će u žutoj zgradi. Tamo će u žutoj zgradi biti i kancelarije predsjednika odbora. Neće više predsjednik odbora imati svoju sobu, nego će ih dijeliti, 2 ili 3 bit će u jednoj sobi. Imamo tamo 32 ili 33 kancelarije, dakle tamo će biti 9 saborskih klubova i predsjednici odbora, plus naravno staff koji prati rad plenarne sjednice i tu isto tako popriličan broj ljudi, to su tajnici odbora i svi oni koji pomažu da se rad sabora odvija nesmetano i kvalitetno.
Zahvalio bi se tajništvu Hrvatskog sabora, tajniku i pomoćnici isto tako tajnika na velikom poslu koji su napravili, svima onima koji su sudjelovali u ovom preseljenju i obnovi ove zgrade. Važno je to naglasiti zato što nismo išli dakle u komercijalni najam. Taj komercijalni najam koštao bi nas za 3 godine po procjenama 7,5 miliona eura. Dakle, taj trošak smo makli. Trošak imamo koji smo predvidjeli u proračunu za adaptaciju ove zgrade i prilagodbu ove zgrade. Za sada je, po onome što sam čuo od tajnika, potrošeno otprilike 800 tisuća eura i procjenjuju da bi mogao taj trošak doći do nešto iznad 1 milion eura. Ali taj trošak bi imali isto tako prenamjene prostora i da smo išli u neke druge prostore. Tako da vjerujem da smo stvarno ovdje osigurali da u proračunu ostane 7 do 7,5 milijuna eura koje bi inače bili plaćeni da je komercijalni najam. Tako da zahvaljujem još jednom Ministarstvu obrane, Hrvatskoj vojsci, vojnicima i vojnikinjama. Ne znam koliko ste pratili, ali oni su radili preseljenje i tu su nam isto tako jako pomogli, uštedili i novac, ali i jako puno doprinijeli da to preseljenje bude i sigurno i dobro obavljeno.